Danas će te, Golijate, gospodin predati u moje ruke. Uskoro će tijela tvojih vojnika biti hrana pticama nebeskim. Zbog tih riječi, djete, prepolovit ću te i onda tvoje kosti samljeti u prah. Stani mirno da te ubijem. Ne! Ova bitka pripada Bogu! Nećeš me danas ubiti! Ubijećeš! Izašao si na mene s mačem i kopljem, ali ja idem na tebe u ime gospodina Boga Izraela! Tvoj Bog je slab! Moj Bog nije slab.